Općinsko društvo Crvenog križa Darda u suradnji sa svojim stalnim partnerima drugu godinu za redom organiziralo je aktivnost pod nazivom Zdravi doručak na travi, u sklopu kojeg je u parku uz Darđansko jezero Đola održano 5 vrlo zanimljivih, korisnih i edukativnih radionica za mještane svih dobnih uzrasta. Akcija mjerenja krvnog tlaka i šećera u krvi, zatim jutarnja tjelovježba, sportske i kreativne radionice za najmlađe, te sve to skupa uz pripremu zdravog doručka na otvorenom, u prelijepom parku uz Darđansko jezero Đola. Sve to skupa po drugi su puta objedinili članovi Crvenog križa Darda, zajedno s Udrugom za ruralni turizam Đola, a u sklopu projekta Darda ili Darujmo radost Dardi. Radi se o projektu naziva Darda, Dajmo radost Dardi, koji se financira iz Europskog fonda, Europskog socijalnog fonda. Projekt je usmjeren prema obiteljima, mladima osobama sa invaliditetom, starijim osobama i općoj populaciji. Danas imamo aktivnost pod nazivom Zdravi doručak na travi. Ovo nam je drugi doručak. Prošle godine smo također kroz ovaj projekt proveli prvi doručak na travi. I danas ćemo ovdje u sklopu ove aktivnosti održati ukupno 5 radionica. U sklopu zdravog doručka na travi članice Društva medicinskih sestara iz Osijeka su provodile akciju mjerenja krvnog tlaka i šećera u krvi. Hrvatska udruga medicinskih sestara Hrvatske je jedna od najstarijih udruga koja okuplja medicinske sestre općenito u Hrvatskoj, i sastoji se od 39 društava. Jedno od njih smo i mi, Društvo kirurških medicinskih sestara, čija je predsjednica i predsjedništvo u Osijeku, tako da se svake godine uključimo u akcije mjerenja tlaka i šećera. Jutarnju tjelovježbu, uglavnom starijih osoba na otvorenom, uz edukativnu radionicu, uspješno je vodila Helena, mlada volonterka Crvenog križa i studentica fizioterapije. Pošto sam student fizioterapije, mama je voditeljica, pa smo tu došli na neku ideju kako bi bilo lijepo motivirati ljude da u ovo vrijeme korone i svega malo da prodišu, da razbude svoje tijelo i jednostavno došli smo na ideju da prije doručka bi bilo lijepo se razgibati i to ćemo i učiniti. Za to vrijeme vrijedne članice iz Udruge žena općine Darda pripremale su zdravi doručak od domaćih proizvoda. Ja sam članica Udruge žena općine Darda. Evo ovdje smo došli po inicijativi Crvenog križa u suradnji s njima. Ovdje je ovaj doručak na travi i mi u suradnji pomažemo i družimo se s njima u svim svrhama kad god možemo i kad god njima je potrebno. I evo, družimo se, lijepo nam je i družimo se svi zajedno i sretni smo, veseli. Podsjetimo na kraju kako je ukupna vrijednost projekta Darda, Darujmo radost Dardi, gotovo 1.300.000 kuna financiranih iz Europskog socijalnog fonda, a trajanje mu je do kraja veljače 2022. godine.